Finale Srbija-SAD. Pa, neočekivano u svakom slučaju. Mislim da se cijela sportska javnost pripremila na finale SAD i Španjolske. Mm-hmm. Međutim, Španjolci su posrnuli u toj utakmici. Mislim da su jednostavno podcjenjivački su ušli, jer sve je bilo okolo njih pripremljeno na to finale protiv Amerike. Čak se možda i previše potenciralo to da imaju zaštitu sudaca. Jel? Mm-hmm. Možda su, mislim da su s lakoćom ušli u tu utakmicu protiv Francuza i to im se vratilo. Kad gledamo reprezentaciju Srbije, mislim, najbolje se uspoređivati s nekim koji je prvo uspješan, drugo ko ti je na neki način možda košarkaški blizak. Ali možemo li demistificirati jedan detalj, možemo li se mi uspoređivati sa košarkaškom terminologijom, kažemo to tako, kao reprezentacija Srbije? Je li to isti stil? Pa, stil definitivno nije isti, ali mislim što se tiče igrača i sad kad se komparira kvaliteta ili kad se uzme sad jedan po jedan igrač po pozicijama, mislim da mi nimalo tu ne zaostajemo. Jel? Imamo mi prednost na nekim pozicijama, oni, međutim definitivno naša igra na ovom svjetskom prvenstvu nije bila dobra. To je ono, imate na primjer Ferrari u garaži, a vozite ga u prvo ili drugo. Jel? Ali to je moja osobna mišljenja. Ne, Josipe, tvoja riječ ima težinu, definitivno. Kaže Repeša, da mi se riješi tog, interpretirat ću balkanskog mentaliteta. Mi smo tu gdje jesmo, balkanski mentalitet da ili ne, ali Srbija je tu gdje je. Pa, po meni je to totalno promašeno bilo. I mislim da je u cjelokupnoj javnosti Hrvatskoj možda ta izjava njegova najviše zasmetala i da je od tog trenutka jednostavno se počeo tražiti njegov linč. Mislim da je on tu malo nesmotreno izašao sa tom, jer teško je procjenjivati. Teško je kad čovjek neko, to ispada da se u biti srami svog porijekla i zemlje odakle dolazi. Mislim da je tu on malo podcijenio ljude i navijače hrvatske košarkaške reprezentacije. Jel? A samim tim i igrače, jel, koji su, možemo mi sad, gledao sam početak emisije kad je Pamić nabrajao gdje igraju igrači hrvatske nogometne reprezentacije. A gdje igraju košarkaške? Sad kad nabrojimo gdje igraju, ne vjerujem da je to da su uzeli zbog lošeg balkanskog mentaliteta. Mislim, naprotiv, ili da popune broj. Naprotiv, mislim da su uzeli zato što su kvalitetni i igrački i ljudski. Da, to je nekako vrlo interesantno, zato što ima još jedan detalj koji je vezan isključivo za našu EU struku. Dok gledamo ovako kadrove, prisjećamo se kako je to sve skupa lijepo izgledalo protiv Litve, koja je to došla među četiri najbolje na svijetu u areni Zagreb. Tada smo zaista odigrali jednu zanimljivu utakmicu, dobili su potporu naših reprezentativaca od 10.000 navijača. Jedan detalj koji je meni isto neshvatljiv, kad govorimo sada čisto ljudski i čisto novinarski, da kad završi jedna svjetska smotra, i to ide i izbornika nogometne reprezentacije, a to ide pogotovo sada izbornika košarkaške reprezentacije. Mislim da je bilo pošteno i fair prema javnosti koja je sa posebnom pozornošću i došla u Arenu Zagreb i pratila u našu reprezentaciju, da se obratimo toj istoj javnosti da kažemo, ljudi, mislim da nisam pogriješio. Ili jesam pogriješio, ako sam pogriješio, to. Ili argumentirati, obrati se javnosti, otići u Dubrovnik, pustiti reprezentaciju da svak ide svojim putem. Pitanje je čak da li su svi došli u trenerkama reprezentacije ili su neki bili na transferu. Nekom odaje dojam neozbiljnosti, to ide Jasmina Repešu, bez ikakve ljutnje i teških riječi. Ali ono što je isto tako važno, kažem, reprezentacija je svetinja, barem nešto nam treba neko kazati. Da ne špekuliramo. To si dobro, jako dobro primijetio. Naprimjer, to u pisanim medijima niko nije primijetio. Repeša je možda od svih izbornika do sad najviše zahtijevao na tome, na kultu reprezentacije. Da se oko toga radi jedna velika priča, da je to kult, da to svi dolaze zbog volje i želje, da svi jednostavno se posebno odnose prema tom dresu. I to je išlo jedno vrijeme i to je išlo i prošle godine na Europskom prvenstvu u Sloveniji. Ove godine do utakmice sa Litvom je išlo. Čak i ona prva utakmica sa Filipinima, gdje smo sa puno, puno sreće prošli dalje, gdje su Filipini imali šut za pobjedu, pa smo svi rekli, ba dobro, to je otvaranje, pa tražili smo neke alibije. Pa onda se dobila Argentina, gdje je Kruno Simon odigrao fantastičnu utakmicu. Jeli, posle toga je opet sve bila silazna putanja i sve je bilo jako loše. Baš, i hoću se vratiti, znači, baš zbog tog kulta reprezentacije, trebalo je odmah po povratku u Zagreb napraviti, organizirati presicu, po meni sa dozom samokritičnosti i reći neke stvari nisu valjale, ima objektivni razloga. Jel?
trebao je reći nešto i reći javnosti. Međutim, on je sa tim što je prešutio to sve dao jednostavno i novinarima i ljudima iz struke i koji jesu iz struke i koji nisu iz struke, dao im je za pravo da kritiziraju taj njegov način rada koji je bio u Španiji. Ali ga nema.